Sljedeći potisak za prsa je na sljedećoj mašini. E sada radit ćemo znači, jednoručno, neće raditi sa dvije ruke bočno, nego jednoručno kako bi se bolje koncentrirali i kako bi bolje izolirali mišiće. Znači, ako imate mašinu kao što je, postoje dva hvata, neutralni i neki klasični, recimo tako, mi ćemo koristiti ovaj klasični. Znači, tu smo. Ovu ruku možete čak i primiti ovdje, ili staviti čvrsto šaku, stisnuti. Koncentracija znači na desnu stranu prsu. Fino udar. Koncentracija. Isto malo lakat unutra šarapom. Kako bi čuvao gramo.